Dok Belgijanci nastavljaju žaliti za nastradalima, mirovni marš u Briselu je otkazan zbog protesta i sigurnosnih razloga. Na ovoj strani Atlantika napadi su izazvali burnu retoriku u predsjedničkim kampanjama. Republikanac Ted Cruz se zakleo da će razoriti Islamsku državu. Uradit ćemo to putem nadmoćne zračne snage, prosućemo bombe na njih dok ne odu u zaborav. Republikanski favorit Donald Trump je u telefonskom razgovoru rekao da je i Amerika u opasnosti. Terorizam je van kontrole i ako nismo vrlo, vrlo jaki i vrlo, vrlo pametni, predstoji nam veliki problem. Mi ćemo iskorijeniti i pobijediti ISIL, rekao je predsjednik Obama i dodao da sama vojna moć neće iskorijeniti terorizam, te da Amerika mora voditi primjerom. Naša otvorenost prema izbjeglicama koje bježe od nasilja ISIL-a, naša odlučnost da pobjedimo u borbi protiv ISIL-ove nasilničke propagande, tog iskrivljenog pogleda na islam koji privlači i radikalizira mlade muslimane. Američki muslimani su naši najvažniji partneri u tom nastojanju. Poruku je ponovila i demokratska kandidatkinja Hillary Clinton. Ne možemo se povinuti panici i strahu. To nije u duhu naših vrijednosti, nije nam ni efektivna zaštita i samo ide na ruku teroristima. Republikanci optužuju Obamu za slabost. On odbija izgovoriti riječi radikalni islamski terorizam. Umjesto toga drži lekcije o islamofobiji. Ali što je dosta, dosta je. Evo što ćemo mi uraditi sa ISIS-om. Treba primijeniti nadmoćnu snagu, uništiti neprijatelja pa napustiti teren. Demokratski kandidat Sanders traži da muslimanski narodi budu na čelu borbe. Protiv toga sam da Sjedinjene Države budu uključene u stalno ratno stanje na Bliskom istoku. Nakon prošlogodišnjih terorističkih napada u Parizu, ankete pokazuju da su Amerikanci više zabrinuti za sigurnost nego za ekonomske teme, koje inače najviše dominiraju u izbornoj godini.